Dobrodošli, u današnjem tutorialu ću vam pokazati nekoliko čita za igrice. Na prvom mjestu je cheat za pare i level. Znači, ovo je za UK Truck Simulator, Serbian Truck Simulator, German Truck Simulator, bilo šta, Euro Truck Simulator. Znači, odete u Documents, nađete, na primjer, evo ja ću za Truck, uđete u Save i idete u zadnji, na primjer, koji ste se čuvali. Pretvorite ovo game ako već nije otvorite ga sa notepadom. I sada idete na dole i imate bank. Ovdje piše koliko novca imate, znači na računu. Stavimo na primjer 500.000, ne, 50. Znači stavit ćemo tu dole. Ovo je vaše ime. Znači drugi cheat je za reputaciju ili level. Ovdje na reputation level stavite, ne znam, na primjer 15.000. Idete na dole. Četvrti, to je treći cheat, jeste za kamion koji možete da menjate. Ovdje gdje piše Permanent Vehicle Data, tu ćete staviti A klasu. Tu više nešto nećete dirati. Ovdje je Motorson. Stavite torkiju na primjer 600 ili 650. Ovo su vam brzine i meni nikada i nisu bile toliko važne, ali ovdje ako želite, to je znači četvrtih, da stavite na primjer Visual 14 i ovdje ćete da dodate, znači od 9 do 14, mada mene to mrzi sad radim. Za korišće ovog stavljam 6000 i ovo je i to je to. Ovo neću detirao. Evo je na primjer vaša, znači, prikolica. Tu možete da postavite, šta znam, poene, koliko ćete da dobiti ili novca. Ja ću staviti 7, 8.000 ili 10. Sad ovdje možete, znači, da podesite start time i ostale gluposti. Job offer, data, bla bla. Znači, s tim ste završili, idete file, save i zatvorite notepad. Sad vratite se natrag i ćete ovdje u config, to vam je lakši način za cheat. Inače, stavit ćete konzol na 1 i developer na 1 i u igrici ćete, znači, da isključite ovo. To je inače ispod deska i pojavit će vam se, pokazat ću vam posle. Sada isključite policiju ako želite na 0. Ovo je ako želite fly speed, fly kameru stavite na 25.0 i to bi bilo to za tu. Samo save, okrenut ćemo u hardcore simulator.
možete i treći. Treba. Provjerit ćemo drugi save.